Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Danas ćemo govoriti o jednoj relativno novoj igri u mnogim online kasinima koja je u rekordnom roku postala jako popularna. Njezino ime je Aviator, a moramo priznati da je doista jedinstvena i da ne čudi njezina popularnost. Ona je jako jednostavna, a najsretnijima, ali i najspretnijima mogla bi donijeti ogromne dobitke. Pogledajmo stoga kako ona izgleda. Ona se odvija u rundama u kojima vidimo avion koji uzlijeće, a što duže to čini, ovaj nekakav množitelj se povećava. Naravno, u jednom trenutku će avion odletjeti i prekinuti to povećavanje množitelja. Ono što je zadatak igrača je pokušati uhvatiti što veći množitelj, jer će upravo on biti pomnožen s ulogom kako bi igrač ostvario dobitak. Dakle, igrač ulaže prije početka nove runde, a sve dok god avion nije uzletio može pritisnuti na isplatu i tako doći do dobitka. Međutim, ako avion odleti, igrač će ostati bez svog uloga. Postoji još jedna zanimljiva i vrlo korisna značajka ove igre, a to je automatsko igranje. Kao što vidite, igrač može odabrati ulog te postaviti određenu vrijednost množitelja pri kojoj će mu se isplata izvršiti automatski. Primjerice, mi smo stavili da nam se isplata odradi ako množitelj dođe do 2 i kada se to dogodilo nismo morali sami pritisnuti na isplatu, već je ona odrađena sama. Igrači mogu pogledati prethodne rezultate množitelja, a ono što je zanimljivo je da oni ponekad dosegnu vrijednosti od nekoliko stotina pa čak i tisuća. Upravo zato sam spomenuo koliki zapravo potencijal za zaradom ova igra nosi. Nakon ovog kratkog predstavljanja Aviatora, vjerujem da vam je svima jasno zašto je tako brzo postao popularan, a ako vas zanimaju druge recenzije, savjeti i općenito slični sadržaj kao ovaj, pozvao bih vas da se besplatno pretplatite na ovaj kanal jer redovno donosimo zanimljive videe. Za sada bi to bilo to, a do idućeg videa vam želim puno sreće i podsjećam vas da igrate odgovorno.